U nastavku panorame Zagrebačke županije odlazimo u općinu Marija Gorica. Bez obzira na koronavirus i sve mjere, u općini Marija Gorica i uoči božićnih blagdana intenzivno se radi. Mi dalje intenzivno radimo na svim projektima koje smo zacrtali u našem proračunu za ovu godinu i pri samom završetku smo s nekim projektima između ostalog i puštenje u funkciju semafora u Trsteniku koji već niz godina pokušavamo zaustaviti neodgovorne vozače na toj dionici, jer ta dionica nam je baš ono dionica gdje ljudi postižu veliku brzinu, a da bi mi to zaustavili s obzirom na vrtić, s obzirom na frekvenciju ljudi koji tu gravitiraju. Stavili smo u funkciju semafor i ovim putem želim naglasiti da je semafor se pali na crveno ako prekoračiš brzinu od 50, tako da ovoga sve prema normama napravljeno, ali ja vjerujem da će se neki vozači ipak sad koliko toliko smiriti i vidjeti da je to i za dobrobit njih i dobrobit onih ljudi koji tu gravitiraju, pogotovo naše djece koje trebamo zaštititi, oni su nam naša svjetla točka i budućnost. Znači, to smo realizirali. Također, evo ga, rješavamo nakon 15 godina klizište na dionici županijske ceste od Jenuševca prema Marije Gorici i tu evo ovih dana klizište će biti sanirano konačno. I hvala lijepa županijskim cestama Zagrebačke županije koje su konačno našli model da se to sve skupa sanira i riješi. Riješili smo također energetsku obnovu kraja doma koji smo isto dugo, dugo čekali. Nismo imali za mnoge naše domove na našem području. Ljudi su to nekad sami gradili svojim doprinosom, ali nikad nisu imali ishođene uporabne niti građevinske dozvole. Znači, to sve skupa traje i to smo riješili. Sad smo sanirali taj društveni dom da bi ljudi imali i naše udruge. I tu su udruga umirovljenika i NK Mladost i svi koji koriste naše političke opcije, stranke koje jesu, da ovoga mogu, dok čekamo izgradnju sportskog rekreacijskog centra u kraju doljem, što nije mali zahvat, dok će to trajati, čekamo da ima to ipak jedan adekvatni i primjereni prostor gdje mogu funkcionirati. Započeli smo i realizaciju dječjeg igrališta u kraju donjem. Isto smo se javljali na puno natječaja, konačno, evo, zahvaljujući Zagrebačkoj županiji i to nam uz našu pomoć ide i realizacija dječjeg vrtića u kraju donjem. Neće biti ove godine jer je to sad kratki nekoliko dana, ali evo u prvi, drugi, treći mjesec će to biti sigurno realizirano. Treba reći da je izgrađeno i dječje igralište u Žlepcu, koje se već koristi. Radi se o malom naselju, kaže načelnica i dodaje. Ne znači da će dječje igralište samo koristiti djeca iz Žlepca, nego će koristiti cijele naše općine. Težimo tome da napravimo u svakom mjestu ovoga gdje je malo veće mjesto, da napravimo dječje igralište. Negdje imamo mogućnost, a negdje nemamo zemlje. Znači, treba to sve skupa saživjeti, treba prvo otkupiti zemlju, pa onda ići u realizaciju dječjih igrališta. Igralište u Trsteniku nam isto dotrajalo dječje, ali evo ga, korak po korak, vjerujem da ćemo i dolje za sljedeću godinu moći obnoviti dječje igralište i da će isto biti shodno i koristiti dječji vrtić u Trsteniku Bambi. Svemu treba dodati i uređenje središnjeg trga u Mariji Gorici. Radovi kod crkve, to je najveći trenutno projekat, to je Gorički trg i on je isto u punom jeku. Rade koliko će im prilike vremenske ovoga dozvoljavati, ali onaj rok koji imamo, to je 10. mjesec 2021. Sigurno će biti realiziran. U nastavku razgovora načelnica općine Marija Gorica Marica Jančić osvrnula se na ovu godinu. Kako je godina pri kraju i doista smo zadovoljni, iako se proračun 10% smanjio, mi smo sve stavke u proračunu ostavili, sve stavke smo ispoštovali, znači od onih najstarijih, dalje financiramo prijevoz starim osobama od 65 godina, što nam je doista velika stavka, vodimo brigu najmlađima, znači financiramo i dalje dječji vrtić i školsku kuhinju, u školi klincima smo omogućili i bilježnice, oko financijske pomoći oko bilježnica, oko nabave papučica. Evo i sad zadnje što ide, to idu poklon paketi
od jedne godine klincov, znači od onih vrtičke djece do osmog razreda. Svi će dobiti pakete, iako u nekim drugim okolnostima nećemo moći imati neku priredbu lijepu i malo se zabaviti, ali ćemo ipak na daljinu poželjeti jednim drugima sretan Božić i sve što nas čeka u drugoj 2021. godini na neki drugi način, ali nismo na nikog zaboravili. Proračun za iduću godinu iznosi oko 15 milijuna kuna. Što i nije tak malo, ali za Mariju Goricu je to veliki proračun. Ja vjerujem da će se on ostvariti, jer i ove godine smo proračun donijeli i koliko god smo ga, imali smo rebalanse proračuna, ali mislim da smo ga detektirali na pravi način i da smo ga i tak i ostvarili. Ja vjerujem da će u sljedećem razdoblju 2021. godine također biti realiziran. Želim također spomenuti da ide nam projekat, zahvaljujući isto Hrvatskim vodama, Zagrebačkoj županiji i općini Marija Gorica, zamjena dotralih vodovodnih mreža u kraju Donje Dubrovečka ulica, što je predviđeno 2 milijuna i 800 tisuća kuna. Gledajte, to su sve projekti koji puno koštaju i koji ne možeš u jednoj godini realizirati. Uvijek moraš tražiti partnera ko će ti to pomoći da to sve skupa saživi. I najveći projekat koji sad kreće, to je aglomeracija kraj Donji, odvodnja dijela općine Marija Gorica. Prva faza ide 14 km. Znači ide kraj Donji, dio Bijele Gorice, kraj Goni, pa sve tu prema Mariji Gorici, jest da nije obuhvaćeno projektnom dokumentacijom cijelo područje, ali evo ga radimo na tome da je ostali dio Trstenika, Svetog Križa, celine i dio Žlepca, da probamo isprojektirati, odnosno već smo izdali zahtjev da se to u dogledno vrijeme isprojektira, kako bi tim ljudima omogućili da oni imaju odvodnju. Da znamo, ovi danas svi govore, pa to će vam biti skupo. Gledajte, svaki standard koji je veći, oni iziskuje i više novaca. Ali evo, probat ćemo se javiti na sve natječaje koji nam se nude. Već ovaj dio priče imamo pokriveno iz Europskog fonda, nešto ćemo vjerojatno iz Ministarstva regionalnog razvoja, nešto ćemo i sami, ali ja vjerujem da ćemo svakako zaštititi naše stanovništvo, da oni toliko ne osjete, jer moram naglasiti da mi smo si puno, puno stvari sve odradili samo doprinosom. Znači od oskrbe vodom, pa prek električne energije, telefona, plina, to si je sve narod u Mariji Gorici sam isfinancirao. Ne u 100% iznosu, ali usudim se reći veći dio. I načelnica općine Marija Gorica, Marica Jančić, upućuje vam božićno novogodišnju čestitku. Kako smo na kraju jedne godine, želim čestitati mojim mještanima općine Marija Gorica, svim ljudima dobre volje, sretan, miran Božić, te uspješnu i sretnu 2021. godinu, da čim prije se izvučemo iz ove krize koja je sada i da svi ostanemo pozitivni, ali u smislu korone negativni.